Nalazimo se u Sasina, općina Sanski most. Izgleda jako ružno, zapaljeno, srušeno, zapravo jezivo. No ono što budi nadu u cijeloj ovoj situaciji jesu ljudi koji se žele vratiti, koji će se vratiti zasigurno i nastaviti ovdje jedan normalan život i zasigurno puno, puno bolje. U takvoj jednoj situaciji susrećemo dvoje mladih ljudi. Muža i ženu koji će nam se predstaviti. Rodom sam odavde iz Sasne. Ovdje ću ostati, živjeti, lijepo mi. Ne mislim nikuda da idem dalje. I gospođa njegova? Sasne, ovdje ću ostati, živina mi. Ne znam šta bi drugo rekla. Kući je najljepše, jel da? Pozivam i druge i opet se vrate ovdje da budemo i opet. Evo ovako, recite nam, gdje ste bili za vrijeme ovog okupacije ovog sela? Ja sam bio dole na Šekoću, u zatvoru sam bio 26 dana od 15. septembra. Poimala je malo nahrane srpski ti, oni što se kaže. Četnika? Jeste. A opet je to bila 6 mjeseci u Banja Luci, u Biskup, dijete i uredno sve u redu. Kako je bilo ovdje doma? Suprug da ste imali? Pa, kad je on bio u zatvoru, jedan zao sa škica, ali u redu sve, sve je bilo u redu, i onda je Sana pala i onda više nije dolazio, to je bilo prije ne nekog dana Sana pa, sad je u redu, sve, tamo je bilo. Zapravo, vaša kuća konkretno, vi ste došli vidjeti svoje, izgleda? Tamo kod mene je samo ostalo odla srušlo, napravčeva to nema. Kako, je li radite negdje? Radim ja u Famosu, firmu, stalni radni odnos, imam platu, sad će ove nedlje možda do 300 maraka će biti plate, plata je dobra. Osiguranje, ma imam sve, samo eto. Možete živjeti s 300 maraka? Živiti ko lor. Napokon mir. Mir i gođe. Majka, budućnost za djecu, kako ovdje? Hoće biti budućnosti? Ja mislim trebala biti u redi se. Djete već veliko, 3 godine. Mala. Dakle, može nastaviti ovdje, može se ovdje zapravo živjeti. Jer ja sam zašla prije 20 dana. I svaki dan ima sve da bude bolje i bolje. Sve narod pristiže, pomoć pristižu sve. Sad samo ima da se živi pravo, živo da bude. Dakle, povratak je jedina. Povratak je jedina. Svi znate, izgradimo i da živimo ko što smo živili, da zborujemo, pjevamo i eto šta je drugo ništa. Ja vam želim puno sreće i najljepša vam hvala na razgovor. Ja vam. Na proputovanju kroz Sasin pokušali smo razgovarati sa Alforom, no oni kažu da ne smiju dati nikakve izjave, ali zasigurno se u svojoj bazi itekako dobro zabavljaju. A na samom izlazu sreli smo nekolicinu žena, također mještanki Sasina, koje su se vraćale sa svojih ognjišta, koje rade preko dana, a noću idu kući. Idete kućama, kojima kućama? To zapravo kuće vaše nisu. I tamo budete dok ne popravite svoje? Pa da, dok ne popravimo, budemo. Zapravo popravljate kuće? Popravljamo kuće, idemo, radimo svaki dan kuće, popravljamo dok usposobimo nešto, idemo svojim kućama. Povratak je siguran? Povratak je siguran, nema, mi idemo svojim kućama i nigdje više. To ostali, preživjeli smo rat i sve smo muke pretrpili i idemo svojim kućama samo. Zapravo preko noći ne možete ostati u selu? Ne možemo ostati, nemamo gdje. Kad nemam ni vrata, ni prozora, nemamo ništa. Samo imamo smeća puno. Drugo ništa nemamo. Ko je napravio smeće? Ko je napravio vojska, napravilo svak. Recite nam, dakle, a polje? A polje obrađivati možete? Polje, kažem, obrađivati može. A ne znam sad, šta ja znam. Po vašoj procjeni, kad biste se mogli vratiti? Pa mogli bi se vratiti čim mi se osposobimo da imamo prozore, vrata, negdje nešto, da imamo, da legnemo, da ne budemo baš na slam. Dakle, ono osnovno i vraćate se doma? Da, osnovno i vraćamo se svojim kućama. Još naravno da se vrati, ne smo i mi same. Nemamo ništa, ni sad prozora, ni kata, ničega. Jednog dana kakav je život ovdje moguć? Mi se nadamo dobrome životu, ako se vrati još naroda i mi se nadamo da će biti dobro, a sad kako? Zapravo neko mora biti prvi. Da. Pa mi ćemo biti prvi. Mi smo bili zadnji i bit ćemo i prvi. Samo ćemo još našog naroda da se vrati. Samo da se vrati. I straha nema? Nema straha, mi se ne bojimo više ništa. Mi smo preživjeli svake strahote od Srba, četnika što su nas progonili, nema šta sve nisu radili i mi se više ničega ne bojimo. Mislimo da smo slobodni. Ne bojimo se ništa. Eto, ja vam svakako zahvaljujem na razgovoru i želim vam da se što prije kući vratite. Hvala vam puno i mi se nadamo da ćemo se vratiti svojim kućama. Eto, samo još za kraj nam te predstavite. Vaše ime? U njem, ona i muža izgubila. Ja sam ona isto i muža izgubila, ja i sina imam bolesna, kuća mi je ozledita, sve drugo je pogorlo, a i kuća mi je orunita.
mislim, probita i ozgo crijep i da se to sam popravi. Ja crko da se vratim, ja nemam, ja polude da se vratim. Sav taj nered je zapravo ništa prema vašoj želji za povratkom. Nije, sam da se povratim svojoj kući i da budem mirna u svojoj kući, samo to želim. Eto, puno vam sreće još jednom i najljepša hvala. Hvala i vama. Putujemo mi dalje i tako smo stigli do Sanskog mosta. U Sanskom mostu susrećemo gospodina koji će nam se predstaviti. Ja se zovem Tukara Marijan, živim u Sanskom mostu poslije oslobođenja u svojoj kući. Prije ste isto živjeli u Sanskom mostu, jasno? 35 godina sam živio u Sanskom mostu. I prilikom rata sam morao izbjeći u Republiku Hrvatsku. Recite mi, kad ste se vratili, kako je vaša kuća bila? U mojoj sam kuću našao 52 Hrvata i policiju koja je stanovala jedno vrijeme. Dosta je kuća sačuvana i dobro, u dobrom stanju. Recite nam konkretno ovdje, kakav je život u Sanskom mostu? Može li se ovdje živjeti i da li vi kao čovjek koji ste se vratili, možete dati nekakvu poruku ljudima koji su odavde, koji bi se htjeli vratiti na svoje ognjište? Ja sam mišljenja da svi građani Republike Bosne i Hercegovine, hrvatskog porijekla, koji su izbjegli, a i drugi, mogu se vratiti, ima života, ima budućnost u Sanskom mostu, na svojim domu ognjištima. Dakle, može se raditi, može se živjeti. Život teče, treba ga samo nastaviti i može se živjeti. U tom smislu bi poručio da se naši građani, odnosno svi oni koji su izbjegli u toku rata, da se vrate u svoje domove. Kakav je život? Život je dobar, nema nikakvih problema. Dosta ide dobro i bit će bolje. Dakle, suživot kao takav je potpuno moguć? Moguće i svaki dan je bolji, treba samo da se ljudi vrate na svoje ognjište. Dakle, treba jednostavno krenuti, ne se plašiti. Pred nama je budućnost, ne treba se plašiti, treba samo krenuti i doći na svoje ognjište. U jednom razgovoru ste rekli kako je to. Da, i ja tako ostajem. Nema Sanske doline, čitom svi. No, spominjali ste drvo, spominjali ste puno ti. Budućnost jedna ovdje je vrlo sigurna. Ja Sansku dolinu poznajem kao prirodnu granu. U njoj ima života u svim aspektima. Resursi i ostale su prirodne ljepote i bogatstva. Drvna industrija je najjača u bivšoj Jugoslaviji. I sada se treba samo obnoviti, nema metalo, prerađivačka struka i druge su na pomolu, treba samo raditi i živjeti. Poruka još jednom za kraj svima onima koji od Sanskog mosta, od Sane, što bi se reklo. Da se vrate u svoje domove i da bude sa nama zajedno. Da podijelimo radost. Najljepša vam hvala. Najavili smo, štovani slušatelji, danas na početku današnjeg druženja do 14 sati, najavili smo da ćemo s jednom mladom kolegicom Radio Biroda, kolegica zove Branka Kraljev, da ćemo uz pomoć reportaže, dakle, mlade kolegice Kraljev, biti u jednom mjestu pored Sanskog mosta. Mjesto se zove Sasina. Zašto baš tamo? Naime, istog mjesta je, dragi prijatelj, frat Drago Ljevar, iz samostana u kraju, na otoku Pašmanu. Evo, s nama u studiju je frat Drago, naime, htjeli smo da nas vi, frat Drago, uvedete možda u malu reportažu koja je snimljena nedavno u vašem mjestu, Sasini. Kako je to mjesto? Koliko je to mjesto? Je li to veliko, malo? Gdje je točno? Ovako, Sasina je blizu Sanskog mosta, na cesti koja ide od Sanskog mosta prema Banjici. I ta cesta je slobodna do mjesta Razboj. Od mjesta Razboj prema Župi Stratinska, to imaju sada još pod kontrolom, dakle, ja, naši bosanski Srbi. A ovaj dio do Razboja pod kontrolom je, dakle, Federacije Bosne i Hercegovine i to ako... Daytonski sporazumom gdje je točno, kome je pripalo to? Da, Daytonski sporazum pripalo je to, dakle, Federaciji Bosne i Hercegovine. Koliko je Hrvata živjelo u tom kraju kod Sanskog mosta i u samoj Sasini? Pa ovako, u Sanskom mostu je bilo 4000 Hrvata, tako otprilike, dakle, u Župi Sanski most, Stara Rijeka i Sasina, što pripada općini Sanski most. A sada je, kad je Sanski most, dakle, oslobođen od srpske te slavne okupacije, bilo je više Hrvata nego muslimana. To sam saznao od ovih tamo u Sanskom mostu muslimana. Bilo preko 400 Hrvata ostalo u Sanskom mostu. Dakle, vi ste bili nedavno tamo. Recite, kako ste doživjeli ponovo svoj kraj? Tamo ste proveli. Kako ste ga sad doživjeli? Pa ja sam bio posljednji puta u Sanskom mostu, dakle, i u Župi Sasina, 30. lipnja 1991. godine, dakle, kad smo mogli slaviti ono svečano, Svetoga Petra i Pavla koji je zaštitnik naše Župe. Tad sam bio posljednji put, a sad sam zadnji put bio, dakle, negdje koncem ovoga mjeseca travnja. I evo, ako Bog da, sad
kad svaki put dođem, bio sam dva puta, dakle to je kao novorođen u svome mjestu. Obić ono grao, skakao, a sad to je sve opušteno, razoreno, zapaljeno, ali to je nešto novo, roditi se, biti u svome mjestu, svoje na svome, nešto je čudesno. Koliko se Hrvata vratilo u Sasinu i u sam taj kraj oko Sanskog mosta? Dakle, u Sasinu još ljudi nisu se vratili, ali u Sanskom mostu, dakle, u srpskim kućama stoji dosta ljudi i župnik je još u Sanskom mostu. Župnik u Sasini, dakle, ne može biti jer je kuća i kuće su sve okolne zapaljene. Župna kuća i crkva je srušena već 93. godine, dakle, negdje. I sad ljudi se polako vraćaju, već oni bliže crkvi, dakle, oni koji slušaju nas, oni znaju ko je to, što je to bliže crkvi. Dakle, to je jedno 5,5 km, 7 km, dakle, je crkva daleko od Sanskog mosta. Dakle, na 5 km već imamo tamo ljude koji stoje i stalno su tu vraćali. Čega su ljudi živjeli prije ove srpske agresije, okupacije? Čega su ljudi živjeli u tom kraju? Pa u našem selu su ljudi uglavnom živjeli od stočarstva i poljoprivrede. Mislim, to je izmjenjivalo se. Dakle, svaki je prema onom muslimanskom rasporedu živio na svojoj zemlji. To su ljudi živjeli tako na svojoj zemlji i daleko su bili jedno drugoga da ne bi mogli organizirati pobunu protiv Turaka. I tako su bili gradovi organizirani. Recimo, Sanski most je daleko 30 km od Ključa, daleko 30 km od Prijedora. I tako prema Lurci, Palanci i tako dalje. To su takve relacije. No, dan hoda, dan jahanja, tako su bili gradovi raspoređeni. Da. Mi ćemo čuti, kasnije rekao u reportaži, nakon jednog glazbenog broja, čut ćemo u reportaži i vaše mještane, žitelje Sasine. Što biste vi rekli, evo sad ste, kažem, bili nakon okupacije, nakon selo razoreno, zapaljeno, uništeno. Što biste i poručili mnogim vašim zemljacima, ako mogu tako reći, sumještanima koji su nekako rasuti po svijetu? Pa ovako, kao što su rekli ovi ljudi koji ćete kasnije slušati, ovi dragi moji mještani župe Sasina ili dragi Krajišnici, kako mi to volimo reći gore u Sanskom mostu ili oko Banja Luke, dakle mi smo zapadna Bosna, pa zato Krajišnice, da ne bi neko mislio, to nije bila vojna krajina poznata tako u povijesti. Dakle, ovi ljudi su također izrazili, mi smo se vratili, oni se polako vraćaju svojim kućama, čisto uređuju, a oni koji nisu sada ili se boje ili imaju straha doći, ja kad sam prvi put došao, lijepo tražio potvrdu od muslimana, dakle tamo u MUP-u, oni su nas vrlo lijepo susreli, primili, vole nas Hrvate, dakle u Sanskom mostu i pozdravljamo, dakle, našu braću muslimane, jer mi moramo živjeti zajedno i što drugo reći? Dakle, vrat se svoj na svome. Ja sam svećenik, imam drugačiji poziv, ali ovi drugi koji su, recimo, moja braća, 100%, ja mislim, polako jedan ili dva, neko će